Dio grada između Kačićeve i Klajićeve ulice nazivao se Ciglana. Taj je naziv podsjećao na vrijeme intenzivne gradnje tijekom 19. stoljeća. Tada su diljem grada na raznim lokacijama nastajale mnoge ciglane, čiji su vlasnici bili poduzetni Zagrepčani. Jedna od tih ciglana bila je i na kraju Kačićeve ulice. Nestala je nakon izgradnje velike gimnazijske zgrade, danas muzeja Mimare i srednjoškolskog igrališta. Pokraj nje, na mjestu današnjega arhitektonskog, građevinskog i geodetskog fakulteta, nakon velikoga potresa 1880. godine, bile su montirane barake za privremeni smještaj. Nakon Prvoga svjetskog rata poslužile su i za privremeni smještaj vojske. Bili su to vojnici francuskoga korpusa iz Indokine, koji su u Zagreb došli sa Solunskog bojišta. Nakon njih, u tim su barakama smještaj pronašli izbjeglice iz Istre i drugih primorskih krajeva, koje je tada okupirala Italija. Bilo je to teško vrijeme za istarske Hrvate. Dok su se studenti, đaci i pojedini intelektualci još uspjeli nekako snaći unajmljujući sobe, najteže je bilo izbjeglicama radnicima, od kojih su mnogi došli s cijelim obiteljima. Na poticaj i zagovor Matka Laginje, gradska im je vlast dopustila da se nasele u tim nekad vojnim barakama na Ciglani. U njima je smještaj našlo oko 200 obitelji. 20. godina, najprije u vrijeme gradonačelnika Heinzla, a još sustavnije u vrijeme Stjepana Srkulja, grad je pokrenuo izgradnju malih radničkih stambenih naselja, poput željezničarske kolonije, činovničkog ili Zetova naselja. Tako je i zemljište između Veprinečke, Selske i Mošćeničke ulice bilo razdijeljeno na 200 građevinskih parcela, na kojima je bila izgrađena istarska kolonija. Onamo su bili preseljeni stanari iz baraka na Ciglani. Budući da su one bile već vrlo trošne i bez ikakvih higijenskih uvjeta, a ujedno su i nagrđivale kraj u kojem se tada izgradio i veliki reprezentativni sanatorij, današnja dječja bolnica u Klajićevoj ulici, gradska je uprava odlučila to ruglo u središtu grada ukloniti. Tu su zadaću 23. siječnja 1931. obavili zagrebački vatrogasci. Oni su najprije sve barake zapalili, a nakon toga su vatru ugasili.